ovako, zovem se Novosel Marija. 76 godina imam. Da. Još sam uvijek aktivna svugdje, isto tako kao što moje prijateljice pričaju. Ne, družim se puno, radim puno. Inače, radim za Hrvatsku stranku umirovljenika. Tamo sam tajnik već godinama i blagajnik. Uglavnom sam aktivna, poznajem strašno puno ljudi, idem po svim udrugama, sa svima lijepo surađujem. Pa evo, mogu vam reći da mi je sad jedino u životu lijepo. Dok sam radila, nikad nisam imala vremena za sebe. Radila sam jako puno u jednom računskom centru u Končaru, gdje je stvarno uvijek bilo jako puno posla, a najmanje vremena za vlastitu obitelj. Imala sam muža i 2 kćerke i sada su kćerke žive, muž mi je umro prije jedno 14 godina. Od tada sam se evo primila drugog posla, jedino tek toliko da nisam sama, nisam zapravo sama, inače živi mlađa kćerka sa mnom. Imam 7 unučadi, pomogla sam sve njih odgojiti. I evo sad u nedjelju je jedan doktorirao, primio je upravo doktorat u Hrvatskom narodnom kazalištu. Jako sam ponosna na sviju i stvarno imam unuke prekrasne. Imam 4 unuka i 3 unuke. Jedan je nažalost umro prije par godina. Ali još uvijek je u meni živ. Ne mogu to nikada preboliti, ne smijem o tom pričati. I imam 4 praunučadi. Ja sam strašno bogata, da. I sretna zbog njih svih. Evo danas je 29, jel tako? Danas je mojem jednom malenom praunuku rođendan. I sad da vam ne kažem da stvarno su svi prekrasni, prelijepi, ne zna se ko mi je ljepši. Znači 3 praunuka i 1 praunučica. Evo, to je otprilike moje. Svi su sad odrasli već i 2 unuka su se oženili naravno, a ovi još drugi većinom studiraju. Jelja i prijateljica i mislim da ne bi mogla bez njih više. Da. Aktivna sam u porodici do kraja, još uvijek sam kuharica, dočekujem svi s posla. uvijek sam tamo gdje treba, ne? Evo. Pa moja priča sa majkom je malo tužna. Ja sam rođena u Lici gdje su nas protjerali kad sam imala 9 mjeseci, počeo je rat. I nismo se vratili do moje 6. godine natrag. Majka se s nama vratila, ali se brzo udala za drugog čovjeka jer mi je tata poginuo za vrijeme rata kad sam imala 3 godine. I odrastala sam sa bratom i bakom i djedom koji su nas odgojili obadvoje, školovali koliko su mogli. Poslije sam ja sama nastavila sa školovanjem na svoj način, ne. Uglavnom me ne vežu lijepe uspomene. Jedino već kad je došao ovaj drugi rat, onda sam je ja pronašla, dovela i dohranila. Da. Ali to je bio jedan bolni period koji isto nije baš ugodan. Ona je tamo proživjela ružne stvari. Svaki dan su je tukli, svašta je bilo. Ostala je na pogrešnom mjestu cijelo vrijeme, pa je došla k meni teško bolesna. A za to cijelo vrijeme ja sam zaista sve pružila je da je bude ugodno, lijepo i da osjeća da ima svoju djecu. Uglavnom nije bilo ugodno, da, tako da vam nemam o tome puno šta reći. Sličnost je vjerojatno u onome da smo obadvije bile dobre i volile svoju djecu jako, da. Pa meni baš nije jako lijepo bilo u životu. Ja se ne mogu pohvaliti. Jer radila sam jako puno i to na više mjesta samo da zaradim nešto. Gradili smo kuću sami, nisam dobila stan, nisam ništa. Jer sam bila iz kraja gdje Hrvati nisu baš imali nekakav
lijep status, ne. Tako da bio mi je život poprilično težak. Ali sam nekako znala da to tako mora biti i tako sam i prihvatila, da. I nisam nikad kukala, nego sam se pobrinula da to bude sve kako treba. Muž mi je prerano se razbolio, u jednoj teškoj saobraćajnoj nesreći nastradao i više nikad nije bilo isto. Tako da je na moja pleća, kako se to kaže, palo i briga o njemu, i briga o djeci, i briga o kući i svemu. Ali dobro, sve je to prošlo lijepo, pozitivno, sa puno strpljenja i ljubavi koja je okruživala i njega i mene. Djeca su mi prekrasna bila, ne mogu se požaliti na njih. Evo i sada jedna živi u Jaski, jedna je ovdje sa mnom u Zagrebu. Imamo tu kuću, još se uvijek kuća uređuje, ali uglavnom svi smo u lijepom dogovoru i slažemo se super. Šta će biti dalje, vidjet ćemo. Nadam se da ću još poživjeti jer mi nikad u životu nije bilo ljepše nego sad, vjerujte mi. Nikada. Uživam u svojim unucima i praunucima i u svojoj djeci. A moj odnos je super. Starija kćerka živi tamo rekla sam vam već, u Jastrebarskom i oni imaju svoj biznis, tako da im ide dobro. Ne mogu reći da su gladni i da im nešto fali, oni stvarno imaju sve, a ovi tu u Zagrebu rade svašta jer posla nema, nažalost. Imaju oba dvoje svoje struke, ali rade kao trgovci jer, nažalost, nema tvornica, nema ničega. Što mene jako, jako rastužuje. Ja sam radila u Končaru koji je nekad, kad sam ja odlazila u mirovinu, imao je 29.000 radnika, a sad navodno radi neki 5.000. Znači, nema ništa. Tako skoro sve naše tvornice prošle. Zato naša djeca rade za strane firme gdje nema više slobodnih dana, gdje nema nedjelje, gdje nema zapravo, ne znam šta bi rekla. Ja sam nezadovoljna s ovim što se događa. Jako i nesretna zbog toga. Ne mogu računati nikad na sebe, niti kad su bolesni, da li mogu otići na bolovanje. Plaće su strahovite. To je zanemarivo za pričati uopće. Ja mislim da nema moje mirovine da se ne bi moglo niti živjeti u toj kući više. Nije velika, ali ipak ima svoje režije koje su dosta visoke. I ne sviđa mi se ovo sve. Žao mi je što su propale tolike tvornice, što naša djeca nemaju više sigurnosti, nego jednostavno rade jer moraju raditi, pa koliko ih god malo platili. Pa pošto imam 76, a nisam baš zdrava jer sam isto prošla svoje torture sa bolešću, to teškom, pa ja se šalim na svoj račun i kad dođem kod doktoru kažem da ću živjeti 110. Pa onda valjda budem, ne? Da. Nadam se, zdravlje mi baš nije dobro, ali evo, aktivna sam pa se ne dam. Nikad nisam na miru, ne? Makar evo, mlađa sam od gospođe, starija sam puno, mogu je biti mama, ne? Ali joj se uvijek držim rame uz rame. Pokušavam bar emitirati nekakvu sigurnost da ja još mogu nešto, ne? Makar ne vjerujem da mogu, jer već teško hodam i tako, imam dosta problema sa zdravljem. Ali ide. Nisam neaktivna, vidite da kažem da radim na sve strane, da. I uvijek se bojim da imam malo posla. Volila bi da sam znala, recimo, da postoje tolika društva s kojima se možete družiti, putovati, ne biti sam doma. Ja sam godinama samovala zapravo, ne. A sad sam u jednom prekrasnom, nekoliko društava, ne u jednom. I svugdje sam aktivna. Nema više sjedenja doma, makar kažem navečer, pa vjerojatno neću moći, ali ujutro se spremim i odem, ipak mogu, ne. Ali mi je jako lijepo sa svima, stvarno. To su društva takva gdje nema zamjerki za ništa,
gdje su svi prijatelji među sobom i gdje se stvarno možete uvijek opustiti i nastaviti svoj život onako kako vi želite. Da. A zapravo najteže se zavući u prostoru u kojem živite i gledati kroz prozor. Ili samo sjediti ili ležati. Ja nisam takva osoba. Ja sam osoba koja želi živjeti. Kako tako, ali živjeti. Pa mislim da su žene jako zanemarene. Vidim sad po ovim izborima zadnji. Koliko smo se god trudili da pomognemo svi u tim izborima da prođu kako treba, ali za žene se slabo glasa. Nažalost ne. Još uvijek je kod nas, ne znam, nekakvo vjerovanje valjda da mi žene nismo sposobne, da ne možemo nešto, ali ja u to ne vjerujem. Ja vjerujem da mi možemo puno isto kao i muškarci i da nas ne bi trebalo zapostavljati. Evo i sad su rekli da će biti u vladi, jel tako, 40% žena. A nema ih toliko, nikad ih neće biti, nažalost. Opet nam dominiraju muškarci, a nisu oni sebe izabrali, nego smo ih mi opet birali. Znači da smo uvijek na istoj razini. Tu nema pomaka. Evo.